i od stotinu... ...paću porušio do temelja. Više od 20.000 vjernika danas se okupilo na ovom velikom katoličkom svetištu. Nakon 3 godine srpske agresije, prvi put od oslobođenja Jajca, a prošlo je 9 mjeseci, vjernici su se ponovno okupili oko spašenog kipa Svetog Ive, zavjetujući i moleći ga za pomoć, baš kao što su to godinama činili. Uz koncelebriranje više svećenika svetu emisu predvodio banjalučki biskup dr. Franjo Komarica. Tražimo najprije mir i izmirenje s Bogom. Praštajući svima koji su nas uvrijedili, molimo Boga za oproštenje skušenim kajanjem. Jajčani koji su se vratili svojoj svetini u Podmilaću vjeruju da će ponovno na tom molitvenom mjestu podići crkvu.